Hvala što ste mi se pridružili u još jednoj epizodi Croopsa. I kako nam se lagano ovdje primiče zima, mislio sam da je dobar trenutak da malo bacimo pogled prema sjeveru Europe i pozabavimo se s norveškim oružanim snagama. Riječ je o državi koja ima jedne od najnaprednijih i najbolje financiranih oružanih snaga u Europi, a zbog kritičnog strateškog položaja važnost Norveške nije nimalo umanjena u odnosu na period Prvog hladnog rata, kada je bila itekako važna radi kontroliranja prolaska sovjetskog brodovlja i podmornica u Atlantski ocean. Danas se Norveška suočava s nizom prijetnji koje su dobrim dijelom i uskrsnule u odnosu na onaj inicijalni hladnoratovski period, dakle opet postoji ugroza od Rusije, pa ćemo se lagano pozabaviti sa sposobnostima norveške vojske i njezinim karakteristikama te nekim posebnostima. Prije nego krenemo na samu temu, samo ću vas kratko pozvati da se pretplatite na kanal ako još niste, dijelite i lajkajte video te komentirajte. Također kliknite onu ikonu zvonca kraj gumba za pretplatu da dobijete obavijest svaki put kad izađe nova epizoda. Ako ste u mogućnosti, možete me i izravno poduprijeti putem Patreona i Paypala, za što sam podatke stavio u opis videa. Dakle, norveške oružane snage se sastoje od 23.000 pripadnika i oko 40.000 pričuvnika. I treba naglasiti da je vojni rok u Norveškoj obvezan i za muškarce i za žene, tamo negdje od 2015. čini mi se, no u praksi se vrlo mali postotak kandidata svake godine zaista i uputi na služenje. Čini mi se da to varira negdje između 10 i 20%. Pričuva su inače posebna grana, sačinjava ih 11 okruga. 3.000 pripadnika koji su u visokom stanju pripravnosti i mogu reagirati u vrlo kratkom roku, dok preostalih 37.000 pripadnika se mogu mobilizirati u roku od nekoliko dana za ojačavanje snaga na prvoj crti bojišnice primjerice ili osiguravanje civilne i kritične strateške infrastrukture unutar same države. Norveška se inače suočava dakle sa ponovnom prijetnjom Rusije, odnosno ruskog djelovanja, i u proteklim godinama su ruske specijalne postrojbe, odnosno specnaci, pronađeni na norveškom teritoriju kako u samom kontinentalnom dijelu zemlje, tako i na Svalbardu, odnosno otoku na ekstremnom sjeveru, otprilike negdje na pola puta do sjevernog pola. Strateška važnost Norveške, naravno, osim njezinog položaja, leži i u njezinim resursima, ali i u trenutnom natjecanju za resurse koji se još skrivaju na Arktiku, na dio kojih Norveška također polaže pravo. S obzirom na primarnu prijetnju, osim na pričuvu na koju se oslanja za mobilizacijski potencijal, Norveška mnogo ulaže u visokotehnološka sredstva i rješenja, kojih ćemo se dotaknuti kad dođemo do samih pojedinih grana, do zrakoplovstva i mornarice, ali je zanimljivo da je u Norveškoj prije koju godinu ustrojena i posebna grana za cyber operacije, odnosno cyber djelovanje i cyber obranu, jer cyber napadi su već dugo vremena jedno primarno sredstvo pritiska na države i provođenja različitih vrsta prikrivenih operacija. I to je vrsta ratovanja u kojoj se zapravo rat vodi i sada, odnosno gotovo svaka država se brani ili napada u nekom trenutku od drugih država ili radi na promicanju vlastitih interesa putem cyber operacija. Tako da je naglasak na cyber obranu koji je Norveška stavila vrlo razumljiv. S obzirom na sposobnosti snaga, Norveška je najviše stavila upravo na svoju mornaricu i ratno zrakoplovstvo, dok je vojska relativno mala. Prošle godine je čak načelnik glavnog stožera upozorio da je vojska Norveške premalena da bi se mogla samostalno oduprijeti invaziji ili neprijatelju i izdržati dovoljno dugo do dolaska pojačanja NATO-a. Što je vrlo znakovito s obzirom da američki marinci imaju tamo razmještenu jednu bojnu, a uz njih je predpozicionirana i oprema za marinsku ekspedicijsku postrojbu. Dakle, značajne snage koje se mogu relativno brzo rasporediti u Norveškoj, što dosta govori o tome koliko se neadekvatnim smatra trenutni ustroj snaga. Naime, za kopnene operacije i obranu se uistinu najviše oslanja na pričuvne snage, jer profesionalna vojska ima samo jednu brigadu. To je oklopno mehanizirana brigada Sjever, koja raspolaže sa 2 oklopne bojne, jednom pješačkom bojnom te svom pripadajućom organskom potporom i logistikom. Ova postrojba se i najviše koristi u rotacijama međunarodnih operacija, a jedna bojna je i u stanju visoke pripravnosti. Zanimljivo je da trećinu aktivnog sastava čine pričuvnici. Inače, trećinu aktivnog sastava cjelokupnih oružanih snaga čine ročnici.
Što se tiče same opreme norveške vojske, ona je onako, postoje vrlo napredna i sofisticirana tehnika, a postoji nešto zastarjelija. Primjerice, tenkovi Leopard 2 A4 su zastarjeli i odlučilo se da se njih neće modernizirati, nego bi se od sredine ovog desetljeća trebali kupovati novi tenkovi, dok su s druge strane samovozne haubice izuzetno moderne, naručene prije koju godinu i isporučene, južnokorejske K9 Thunder. Gusjenična borbena vozila pješaštva su također moderna i dijelom već i modernizirana, CV90, dok s druge strane oklopni transporteri, odnosno borbena oklopna vozila, čine M113 i Patria Pasi, koji su dosta zastarjela sredstva. Protuzračnu obranu trenutno osigurava jedna bojna PZO sustava NASAMS-2, čini mi se da su u pitanju 3 bitnice. I dok je kopnena vojska zaista vrlo mala, barem ustrojbeno gledano, ratno zrakoplovstvo je itekako moćno. Raspolaže sa 3 lovačke eskadrile koje lete na moderniziranim verzijama F-16 AM/BM te na najnovijim F-35 koji su u toku isporuke, a kojih je kupljeno ukupno 52 komada. Potreba za snažnom zaštitom zračnog prostora je jasna, s obzirom da već desetljećima što sovjetski, što danas ruski avioni lete vrlo blizu norveškom zračnom prostoru, pa u njega povremeno i upadaju. Još jedna značajna sposobnost koja se izvršava iz zraka, a od velike važnosti za Norvešku, je protupodmornička borba i mornarička ophodnja, što zbog strateškog položaja, ali naravno i zbog operacija na Arktiku. U tu svrhu Norveška koristi eskadrilu mornaričkih ophodnih aviona P-3C, no naručeni su i novi P-8 Poseidoni, koji će značajno poboljšati sposobnosti u toj kategoriji. U sličnoj se ulozi također koriste i relativno novi mornarički helikopteri NH-90, a za transportne uloge se koriste stariji Bell 412 u 2 eskadrile. Zrakoplovstvo također raspolaže naravno i transportnom eskadrilom sa C-130. Specijalne postrojbe su objedinjene u zapovjedništvu specijalnih snaga, u kojem su 2 osnovne postrojbe FSK i mornarički MJK. Ali zanimljivo je da pod okriljem FSK djeluje i isključivo ženska specijalna postrojba Jägertruppen. Potreba za ovakvom postrojbom se pokazala u Afganistanu, gdje je kulturološki neprihvatljivo da muškarac razgovara sa lokalnom ženom, a morate nekad jednostavno dobiti informacije iz tih drugih kuteva gledanja, odnosno ne možete uvijek računati samo na informacije od lokalnih vođa muškaraca i sl. Bilo mi je zanimljivo vidjeti da se na obuku primaju jako mlade kandidatkinje, 19 godina, što u većini specijalnih postrojbi nije praksa. Obično morate imati nekoliko godina službe prije nego bi uopće mogli doći na razinu da pristupite selekciji za specijalne postrojbe, a recimo standardna oprema koju nose ima ukupnu težinu od oko 22 kg. Dubinski izvidnici će za neke zelene operacije nositi daleko više opreme na sebi, upravo zbog te potrebe da budu samodostatni, da budu izdvojeni od vlastitih snaga, te desecima ili čak i stotinama kilometara od prednje crte vlastitih snaga. Sad ove 22 kg opreme su standardna obuci, za pretpostaviti je naravno da nose i više ako se rade određene vježbe ili operacije, ali opet daje jedan uvid u standarde same postrojbe. Ona je ustrojena prije nekakvih 5 godina i, koliko znam, jedina je ženska specijalna postrojba ovog tipa u svijetu koja se koristi za dubinsko izviđanje i izviđanje u urbanim operacijama. Dakle, nije naglasak na direktnoj akciji, ali je vrlo zanimljivo da su krenuli u taj eksperiment i u konačnici je on proglašen uspješnim te postrojba zadržana. Recite mi svakako u komentarima što mislite o ženama u specijalnim postrojbama, bilo u miješanim specijalnim postrojbama, što koliko znam niko ne radi, ili u ovom formatu isključivo ženskih specijalnih postrojbi namijenjenih za specifične zadaće. Mornarica je jako dobro opremljena i nastavit će se opremati u budućnosti, a glavni površinski borbeni brodovi su 4 fregate klase Nansen. To su raketne fregate opremljene s borbenim sustavom Aegis. Inače ih je bilo sagrađeno 5, ali jedna je izgubljena, čini mi se, prije 2 godine u sudaru sa teretnim brodom neposredno nakon jedne NATO-ve vježbe. Uz njih za priobalnu obranu se koristi i 6 raketnih topovnjača klase Skjold, koje se koriste za priobalnu obranu, dok podmorničku komponentu čini 6 starijih podmornica klase Ula. No njih se negdje 2030-ih planira zamijeniti sa 4 nove podmornice bazirane na varijanti njemačkog tipa 212. Pod mornaricom je inače i obalna straža,
kao i satnija obalnih rangera koji služe za priobalnu obranu kroz eksploataciju specifičnog reljefa Norveške i njenih fjordova, te korištenje vođenih raketa Hellfire protiv primjerice manjih desantnih brodova i sličnih plovila neprijatelja koji bi došli unutar zone djelovanja Hellfire-a, odnosno približili se previše norveškoj obali. Recite mi u komentarima što mislite o norveškim oružanim snagama, te kako bi možda bilo najbolje ojačati norvešku kopnenu vojsku, s obzirom na zabrinutost da trenutna struktura nije dovoljna za obranu nacionalnog teritorija.